Sí, exacto. Evo ga, dobar dan svima još jedan put, vezano na našu temu s kojom se družimo sada, a to su književnici i pravaštvo. U tom smislu samo bih ponovila neke stvari koje smo naveli kao opće vrijednosti i koje se protežu kroz književno stvaralaštvo svih autora koje volimo smatrati dijom tog pravaškog književnog kruga, iako smo već u zadnja dva puta objasnili da je u biti njihovo područje djelovanja šire, iako su neki od njih bili čak i politički vezani uz samo pravaštvo. Međutim, da bismo shvatili tu širinu, bilo je nužno reflektirati se na pojmove, odnosno na teoriju onoga što pravaška ideologija zapravo jest. Tu smo naveli kako je to ideologija koja sadrži tri osnovna elementa, a to je bila kritika postojećeg društva, zatim sadrži princip, odnosno samo rješenje kritike, jel, odnosno daje taj ideal kojem bi se trebalo težiti, odnosno daje kvalitetan i kvantitativni primjer kako bi trebalo moralno živjeti život, te prikazuje u biti koja su to sredstva djelovanja da se do cilja dođe. U tom smislu oni se svakako ne povode onim makijavelističkim tezama o tome da cilj opravdava sredstvo. Dakle, i neće se služiti apsolutno svim temeljima i neće dozvoliti sva sredstva, sem onih koja su legitimna da bi se do tog cilja njihovog postavljenog ideala došlo. U tom smislu, isto tako treba reći da ta ideologija nije ništa ekstremno drugačija od ostalih ideologija koje se smatraju nacionalnim ideologijama, odnosno nacionalno-integracijskim ideologijama u ostatku Europe u 19. stoljeću, dakle na prostoru gdje tamo još takvih pokreta nije bilo. Na primjer, krajnji zapad Europe imao je kroz razdoblja velikih otkrića nešto ranije te integrativna djelovanja, a koja su opet bila vezana nužno uz ekonomska pitanja, pa je tamo taj princip, ajmo to tako reći, bio nešto jednostavniji, dok je ovaj srednji i jugoistočni dio Europe, s obzirom da je bio i dan danas na kraju krajeva i na nekakvom dodiru civilizacija s jedne strane i s druge strane zaista faktički na dodiru geoloških ploča, ali između Europe i Azije, tu su već bili, da tako kažemo, nekakvi veći strukturni problemi koje se onda moglo riješiti kroz jedan osmišljeni politički, nacionalni, kompleksni, ideološki pravac, jel? Naravno, već smo rekli da je kao nekakav putokaz svim evropskim narodima u tom smislu poslužila Francuska revolucija. Iako će u osnovi Francusku revoluciju jedan dio postmodernih historiografa prikazati u tom događajnom segmentu kao jedan marginalni događaj koji je zapravo trebao poslužiti za definiranje kasnije oktobarske revolucije i svega onoga što je ta komunistička revolucija donijela Europi. Međutim, činjenica je da je taj vid i poimanje slobode pojedinca uistinu stasao upravo na tim tekovinama. Jedan od ključnih razloga što je tome bilo tako, vjerojatno su postavke obrazovanja koje su sada bile, da tako kažemo, lišene tog determinističnog pozicioniranja kroz, na primjer, isključivo sakralne institucije. Dakle, obrazovanje je načelno postalo dostupnije svima i jedan dio je postajao svjetovno obojan, jel?
U tom smislu Ante Starčević i Eugen Kvaternik također čine nešto što su gledajući u biti te francuske prosvjetitelje s kraja 18. stoljeća, pogotovo Rousseau, jel? Dakle, čine nešto što oni smatraju da bi trebao biti sveobuhvatan program za ne samo nacionalno buđenje, već i za prosvjećenost nacije koja bi onda sa određenim znanjima i modernim spoznajama kao takva, dakle, uspješno parirala ostatku evropskih naroda, naravno u nekakvom suživotu s njima, ali suverena i samostalna. Jel? Matoš je taj njihov program opisao kao zatvoren i monolitan sustav mišljenja i vrednovanja koji je obuhvatio sva bitna područja ljudskog života. U tom smislu trebamo se svakako reflektirati upravo na književnost. Dakle, ne možemo sada izrijekom tvrditi da su u trenutku dok su stvarali svoju pravašku ideologiju, dok su, da tako kažemo, autorizirali taj ideološki pravac, da su oni imali u svojoj viziji i koncept jasan književnog djelovanja. Jel? Dakle, to je ono što ja konstantno ostavljam kao određenu dvojbu. Oni su znali, pogotovo je Starčević bio svjestan, koliko je velika i jasna potreba za u sklopu tog književnog djelovanja. Međutim, nisam sigurna koliko možemo reći da su oni izdvojili određene autore kojima su na neki način nametnuli teme gdje su onda, dakle, ti pisci, književnici, pjesnici, jel, dakle, pisali, da tako kažemo, određene stvari, određena književna djela po narudžbi. Ono što je po meni vjerojatnije i prihvatljivije jest činjenica da su se književnici koji su postojali u tom razdoblju poistovjetivši se sa u biti apelom, na neki način pozivom od strane tih proklamatora pravaške ideologije, odnosno Ante Starčevića i samog Eugena Kvaternika, dakle, osjetili pozvani doprinijeti tom prosvjetiteljskom aspektu. Jel? To je bila bitna razlika od razdoblja koje je prethodilo u biti tom razdoblju pravaške ideologije i na kraju krajeva onoga što jedan dio književnih povjesničara uzima kao datost, a to je da postoji uopće pravac pravaške književnosti, što sam već isto tako par puta istaknula, da smatram da ovo ne možemo ipak definirati kao pravaški ideološki književno-povijesni pravac. Dakle, tom razdoblju prethodilo je razdoblje ilirizma, odnosno književnog romantizma, jel, koje bi se još moglo izvati u biti književni idealizam, gdje imamo taj aspekt, da tako kažemo, nekontroliranog veličanja svega onoga što je nacionalno, narodno, što se identificira s tim pojmom. Naravno, pojam ilirizam bio je, da tako kažemo, široki pojam koji je to sve trebao obuhvaćati. Jel? Dakle, u tom smislu, književnici toga razdoblja potpuno nekritički, jel, prihvaćaju te dogme koje im nameću političari, prije svega u biti ideolog ilirizma, jel, Ljudevit Gaj, i uistinu želeći zapravo na jednoj, ajmo reći, nižoj razini probuditi taj osjećaj nekakvog zajedničkog entiteta, jel, oni pišu na jednoj estetskoj razini vrlo, da tako kažemo, slaba književna djela, mahom, dakle, popunjavajući i sadržaj i formu kroz razne budnice i devorije. Dakle, razdoblje koje slijedi, ovo razdoblje o kojem mi govorimo, odnosno razdoblje književnog realizma, u tom smislu
potrudit će se na jednoj razini porušiti sve te postulate te romantičarske književnosti koja je do tada bila prevladavajući segment, iako ja ću pokušati dati opravdanje i za to. I na jedan, pa čak relativno i surov način, ti će autori, dakle hrvatskog književnog realizma, dati tu svoju kritiku trenutka i pozvati se na ono što bi moralni autoritet u tom razdoblju kraja 19. odnosno početka 20. stoljeća trebao biti, kakav bi on trebao biti. Da li je trebalo ubrzati taj proces konstituiranja i integracije moderne hrvatske nacije? Svakako da jest. Samo što je pravaška ideologija smatrala da bi taj proces trebao završiti sa slobodnom i samostalnom, u svakom pogledu suverenom, hrvatskom državom. Dakle, to je nešto što svakako možemo zaključiti da se zapravo nije dogodilo. U tom smislu, pred kraj književnog djelovanja određenih autora vidjet ćemo i jedno veliko razočarenje. Jel? Dakle, u trenucima kada oni vide da se politički cilj zapravo ne postiže, tada će prevladati u njihovoj književnosti taj neki, da tako kažemo, te nekakve crna predviđanja, ne samo osobne, već i šire nacionalne budućnosti. Jel? Ovdje smo čisto istaknuli, jel, kao pojedince, Eugena Kvaternika s jedne strane i samog Matoša, čija ćemo djela također proći jedne razine, jel, gdje smo imali čak jedan, eto, tako kažemo, ekscentrični događaj, odnosno takozvanu Rakovečku bunu, čiji je predvodnik i osnivač, odnosno podstrekivač bio upravo Eugen Kvaternik, koji je smatrao kako je jedan dio vojno-krajiškog područja zreo za dakle, zbacivanje te austrijske vlasti u želji, naravno, da se cijelo područje pripoji Banovini, odnosno onom dijelu koji je bio pod upravom hrvatskoga bana. Međutim, i opet radi izdaje, jel, cijela urota zapravo nije dobro završila. Samo bih se osvrnula na element kojeg ćemo se kasnije također dotaknuti, a to je da u tom smislu, dok je Eugen Kvaternik računao na potporu tog vojno-krajiškog i establishmenta i ovog, naravno, na nižim razinama, jel, koji nisu bili u Austriji, već su bili niži zapovjednici upravo na području Vojne Krajine, računao je isto tako i sa vojno-krajiškim vojnicima, jel, od kojih je jedan značajan korpus činilo upravo pravoslavno stanovništvo tog područja. Dakle, u tom smislu ne možemo reći da se vidjela izrazita netrpeljivost prema drugim nacijama kada je Kvaternik u pitanju. U tom smislu mislim da je više kada se govori o negaciji, odnosno negacijski ili negativno o nekim nacionalnostima, prvenstveno tu i Kvaternik i Starčević zapravo misle na one koji predstavljaju političku elitu, što će se vidjeti i kod samog Bana Kuena Hedervarja. U nekim trenucima zapravo njihova pravaška književnost, odnosno ono što volimo zvati pravaškom književnošću, biti će na jednoj razini, da tako kažemo, bratski povezana sa svim narodima koji zapravo trpe tuđinski jaram. Jel? Dakle, i Kvaternik i Starčević su svjesni toga da određeni narodi još uvijek nemaju političku sposobnost predstavljati sami sebe, već to u njihovo ime čine određene političke elite. I u ovom
s tom svojom dubokom ideologijom koja vidimo je bila zaista jako dobro razrađen projekt za razliku od ilirizma za kojeg smo rekli već da je imao osnovne mane već u tim svojim osnivačkim pokušajima, jel? Odabirući kao prvo ime koje nije bilo, da tako kažemo, tradicijsko, jel? Odabirući ime koje je trebalo stvoriti u biti na jedan hibridan način, možda čak i novu naciju, jel? Dakle, pravaši ne idu u tome smjeru, dakle u tom smislu su puno racionalniji, jel? Ograničavaju se na jedan etnički kolosijek i ono što je tu važno, vidi se koliko je to ipak bila obrazovana društvena struktura. Dakle, možemo reći da je to čak zapravo nakon proljeća naroda u Europi 1848. najobrazovanija generacija mladih hrvatskih intelektualaca. I kroz tu prizmu je treba i sagledati. Onoga trenutka kada ta generacija, da tako kažemo, politički stari i odlazi u tu političku mirovinu, jel, mi ćemo imati u biti političku generaciju, mi dobivamo političku generaciju koja će ove hrvatske povijesne krajeve uvesti u ono što kolokvijalno nazivamo prvom Jugoslavijom. Najobrazovanija, najkulturnija i novim idejama sa zapada, to je bila dakle najotvorenija snaga u tadašnjoj, reći ćemo otvoreno, još uvijek zaostaloj Hrvatskoj. Dakle, u tom smislu zaista su bili progresivni, ali imali su korpus ljudi koji su bili ne možda nužno politički istomišljenici, ali svakako društveni istomišljenici, dakle imali su ih na raspolaganju i mogli su računati sa njihovom potporom, ako ništa, a onda barem u ovom prosvjetiteljskom djelovanju. Jel? Dakle, to je bio jedan širok krug intelektualaca od kojih jedan značajni dio otpada upravo na same književnike koji su trebali na jedan prihvatljiv i široj populaciji estetski dostatan način prikazati u biti jedan dio njihovih borbi, težnji i tako dalje. Ukoliko imate opet preelitni intelektualizam, onda upadate u zamku toga da vas zapravo široke mase neće najbolje razumjeti. Naprimjer, taj koncept je izuzetno dobro kasnije shvatio političar iz kasnijeg razdoblja Stjepan Radić, koji je vrlo prizemno u biti svoju politiku prenio narodnim masama. Međutim, i opet kod Stjepana Radića zaista možemo zaključiti da je izostao ideološki koncept, jer vi u biti nemate nečega što bi se zvala seljačka ideologija. Jel? Dakle, to on nije uspio napraviti. Također je imao jedan krug intelektualaca navezan na sebe, međutim, to su bili intelektualci koji su bili okupljeni oko njegovog brata Antuna, jel, koji je zapravo tu bio, da tako kažemo, ta intelektualna perjanica, ali oni nisu uspjeli napraviti ovo što je ostvario Starčević sa svojim tim širokim pokretom i količinom ljudi koji je oko kvalitetnih ljudi, to je nužno znati, koji je uspio sakupiti oko sebe. Rekli smo da je to odlika zapravo generacije. Također istini za volju treba reći da što se tiče samog Stjepana Radića, njegovo političko djelovanje bilo je možda najvidljivije upravo u razdoblju nakon Prvog svjetskog rata kada dolazi zapravo također do jednog velikog dijela u biti uništenja korpusa intelektualaca, jer je jedan dio njih naravno stradao što posredno, što neposredno od Prvog svjetskog rata. Da, on jednostavno u tom smislu nije ni mogao imati nekakvu svoju bazu koju bi iskoristio za ovako ideološko djelovanje. Zašto govorim sada široko o intelektualima, ne samo
koji su dali obol, naravno, upravo u tom predstavljanju, da kažemo, jednostavnom predstavljanju novih tendencija u Hrvatskoj. Jel? Dakle, Starčević je imao i jedan krug znanstvenika i to, da tako kažemo, prirodnjaka, koji su također bili njegovi istomišljenici u tom poimanju društva i politike, prije svega, dakle, želeći uvesti taj duh moderne zapadne Europe i na područje Hrvatske. U tom smislu vidjeli smo, na primjer, to su trenuci u kojima se lagano razvija, na primjer, i psihološka misao u Hrvatskoj. Jel? Će se naravno svoj puni razviti tek tamo u prvoj polovici 20. stoljeća. Međutim, druga polovica 19. stoljeća razvija intelektualne kapacitete ljudi koji će uopće prihvatiti potrebu za postojanjem takvog jednog smjera. Jel? E sad, dakle, ne samo da su u tom smislu ideolozi pravaštva bili prava politička avangarda, oni su zapravo prije svega bili društvena avangarda upravo sa tim dakle, duhom, nekakvim stvarno novim valom i iz same spektre znanosti. Naprimjer, malo je poznato da su upravo pravaši ti, jel, odnosno dakle, taj intelektualni krug koji, kažem, nije nužno uopće morao sudjelovati u dnevnoj politici, niti su morali to biti predstavnici Hrvatskog sabora. To su jednostavno samo bili ljudi koji su bili dovoljno blizu, jel, koji su činili, da tako kažemo, neki prijateljski krug i nešto što je bilo Starčević, tako kažemo, pri ruci. Dakle, oni su radili na upoznavanju širokih masa sa Darwinovim teorijama. Jel? Dakle, to nisu činili u tom trenutku nekakvi, ne znam, socijalisti ili neko. Jel? Dakle, to njih u tom trenutku tada nije niti bilo u tom smislu. Čak su upravo oni ti koji su upoznavali društvo u svojoj punini i sa Marksovim učenjem i što je spretno iskoristio u jednom političkom okršaju i sam Quinn Hedervary, u biti prozvaši ih komunistima, jel? Dakle, što je u današnjoj sferi shvaćanja i poimanja nešto što je potpuno kontradiktorno. Ono što smo već rekli, dakle, u tom smislu pravaši su zaista oponirali ama baš svima i to je bilo nešto čemu su se oni, s čime su se oni jako i ponosili. Definirali su kao svoje, tako kažemo, najistaknutije neprijatelje samog biskupa Strossmayera, jel, za kojeg sam već rekla da ga možemo promatrati kao isključivo pozitivnu ili isključivo negativnu figuru u hrvatskoj političkoj povijesti. Također, Mažuranića su otvoreno ismijavali do razine da su pisali, da tako kažemo, jel, isto tako i sami su bili svjesni Mažuranićeve pozicije u tom trenutku, da je on zapravo imao sve poluge društvene koje su mu bile potrebne da bi postao ono što se smatralo uspješnim književnikom. Jel? Ne možemo reći da je nešto bitno drugačije i danas, gdje vi zapravo nemate nekakvo nezavisno tijelo koje odlučuje o tome tko je dobar književnik, a tko je loš, tko je na razini književnog amaterizma, jel? Odnosno ta linija je vrlo fluidna. Za Mažuranića zaista možemo reći da je svakako imao potporu države u tom svom i opusu i radu i zanimljivo je koliko se on u biti u tom svom opusu koncentrirao kada govorimo o epu Smrt Smaila Dečengića, u biti na, da tako kažemo, neprijatelja na istoku. Dakle, on niti u jednom trenutku nije sagledao da je ključni problem u 19-stoljetnoj Hrvatskoj sustav uprave i vlasti nad hrvatskim zemljama od strane Austrije, odnosno od strane
ugarske uprave. Jel? Dakle, on tu na neki način zaista bježi par stotina godina u prošlost i definira u biti Osmanlije kao nekakvom ključnim neprijateljskim polazištem. Šenoa, kada govorimo o Augustu Šenoa, jel, on je bio do jedne razine zapravo problematičan, jer su smatrali da je bio previše, da tako kažemo, liričan, odnosno romantičarski koncentriran. Jel, isto tako nije se htio, nije znao i vjerojatno nije imao zapravo nikakvu potporu u tome da se prihvaća određenih, da tako kažemo, društvenih, ključnih društvenih problema. U tom smislu i ide njegovo književno djelovanje, odnosno njegovo pisanje prema definiciji, ne znam, srednjovjekovnog Zagreba, koji zapravo također prikazuje nekakve pozitivne i negativne osobe, jel? Ali ih ne ogoljuje, da tako kažemo, do njihove srži, odnosno ne prikazuje taj tuđinski aspekt vlasti, odnosno bježi u taj nekakav, da tako kažemo, historijski romantizam koji u osnovi je trebao prikazati djelovanje, da tako kažemo, nekakve srednjovjekovne sadašnjosti, a vrlo spretno je izbjegao u biti uopće govoriti o trenutku realne sadašnjosti koja ni na koji način zapravo nije bila dobra. Jel? U tom smislu ovdje sam stavila i u biti jedan slajd koji je trebao prikazati ovaj prostor na kojem će se kasnije izgraditi Hrvatsko narodno kazalište, koje će, dakle, čiju će izgradnju potencirati, jel, da ne kažem forsirati, upravo sam Kujen Hedervari, gdje on također s jedne strane povijesno je prikazan kao jednim velikim dijelom, naravno, kao negativna osoba, međutim, s jedne druge strane nastoji se u novijoj historiografiji pokazati to njegovo nekakvo pozitivno djelovanje na sama hrvatska područja. Međutim, treba znati da tu Hedervari svakako nije bio jedan dobri mecena koji je poticao, da tako kažemo, lokalno stvaralaštvo. U tom smislu on sigurno nije poticao ni lokalne književnike na njihovo književno-umjetničko djelovanje, još manje na teme koje su odabirali, ali je, dakle, poticao jednu, da tako kažemo, uniformiranu srednjoevropsku izgradnju. U tom smislu, naravno, i nastaje HNK kao jedan širi projekt, jel, izgradnje nacionalnih teatara, ne samo u Hrvatskoj, već i na području Austrije, nego i na području Ugarske. I tu treba znati da je u biti HNK na neki način trebala biti prikaz, da tako kažem, potpunog podjarmljivanja, odnosno definiranja te, da tako kažemo, društvene okupacije. Jel? U tom smislu Hedervari, dakle, nije razmišljao na način da arhitektonski posao daje, eto, domaćim arhitektima, i u tom smislu, kažem, treba gledati i njegov odnos prema samoj književnoj umjetnosti, gdje on sigurno nije gledao na nju blagonaklono, već se u književnoj djelatnosti i u samoj književnoj produktivnosti, dakle, ti pronositelji književne djelatnosti trebali za cijeli proces pobrinuti sami. U tom smislu već smo rekli, dakle, to je bila jedna intelektualno zrela generacija, i ne samo da je to bila intelektualno zrela generacija, nego je ona imala konačno i dostatna sredstva za preživljavanje, iako ćemo vidjeti da je, kad se govori o zemaljskoj vladi i njezinom financiranju, baznom financiranju pojedinih književnika, često za njih nije bilo poslova u struci, jednim velikim dijelom gotovo svi su oni bili učitelji, već su ih zanimljivo slali
Dakle, u Zagrebu nije bilo poslova za njih, svi su dakle migrirali prema Zagrebu, to su doživljavali kao neki svoj prirodni centar, kao cijeli prirodni centar društvenog i političkog zbivanja. Međutim, zemaljska vlada ih često šalje i na područje same BiH, što će pogotovo biti intenzivno nakon 1878. i tog famoznog razdoblja okupacije, jel, koje će trajati sve do otvorene aneksije 1908. godine, dakle nakon tog Berlinskog kongresa, kada će Austrija u biti nastojati stvoriti od područja BiH također svoju pokrajinu, jel, međutim prosvjećivanje, prosvjetiteljsko djelovanje tada će upravo ostaviti na tom području, ostaviti će upravo na brigu i skrb mnogim autorima koje smatramo upravo dijelom književne pravaške provenijencije. Dakle, to je ono što je također jedna zanimljivost. I možemo reći da su oni tamo uspjeli ostvariti jedan dobar korpus književne djelatnosti, iako će i dalje, dakle, težiti ka povratku i vratit će se svi zapravo prema Zagrebu, ali možemo reći da su tamo ostavili dobre temelje za društvenu, tu srednjoevropsku društvenu djelatnost, i to će egzistirati kao jedan dobar kamen temeljac sve u biti do kraja Drugog svjetskog rata, i sa današnjim danom možemo zaključiti da je velik dio u biti te djelatnosti danas upropašten i propao i ne postoji. Jel? Ne samo ideolozi pravaštva, već i svi oni koji su bili protagonisti na neki način tog pokreta, koji su, ako ništa, djelovali u tom razdoblju i prihvaćali te intelektualne postulate o nužnosti, dakle, razotkrivanja te stvarnosti, ma kako surovo ona bila, jel? Dakle, su u tom nekakvom zajedničkom imenovanju nazivani steklišima, jel, odnosno sanjarima, odnosno fanaticima, luđacima ili onome što možemo nazvati bijesnim psima. Jel. Vidjet ćemo isto te ključne figure i ono što smo rekli da svaki ideološki pravac bi trebao imati, i to se interesantno provlači kao jedna, kao jedan ključni motiv kroz sve književne opuse tih književnika Hrvatske, u biti te naturalne zbilje, jel? A to je taj segment prepoznatog i definiranog protivnika. Naprimjer, to će Eugen Kumičić upravo u svojim proznim dijelima sa povijesnom tematikom jako dobro definirati, dakle neupitno dobro definirati tko je taj protivnik radi kojeg situacija u društvu nije dobra. Taj realizam u hrvatskoj književnosti, rekli smo, da se na neki način isprepliče i zaista snažnim djelovanjem pravaške ideologije na hrvatskom području. Zapravo smo rekli da to jesu definitivno razdoblja, to jesu paralelni događaji, to svakako, iako različite po svojoj toj nekakvoj lokaciji, jedno je književni pokret, dakle umjetnički pokret, jedno je nekakav društveno-politički pokret, i oni jesu isprepleteni, ali ono što sam rekla, ja ne bih išla toliko daleko da tvrdim da je hrvatski realizam proistekao iz hrvatske pravaške ideologije. Dakle, mislim da bi se on dogodio sukladno širim evropskim tokovima. On bi vjerojatno bio puno manje dojmljiv. On bi vjerojatno ostao na marginalnim estetskim polazištima. On bi možda puno kraće i trajao. Tematski bi bio gotovo, ja mislim, gotovo u cijelosti naturalan, jel? Ali činjenica
da je postojao jedan širok društveni pokret koji je ukazivao i na širinu i kompleksnost problema u hrvatskom društvu, doprinijeli su i činjenici da hrvatski književni realizam ostavi jedan dubok trag u hrvatskoj književnosti i bude jedno od najznačajnijih zapravo književno-povijesnih razdoblja u samoj Hrvatskoj. Jel? Dakle, ta idealistička koncepcija književnosti s tom nekakvom, da tako kažemo, vjerom da će se stvari definirati ili redefinirati same od sebe, te da će se eto kroz određeno razdoblje stvari popravljati same od sebe, je u biti u tom razdoblju svakako napušten. Jel? Iako, ono što sam rekla, ako već trebamo govoriti o nekim stvarima koje bi opravdavale sam taj Šenoin književni romantizam, treba reći da je u razdoblju njegovog djelovanja, koje je u jednoj domeni se također poklapa i sa ovim djelovanjem hrvatskih književnih realista. Dakle, treba reći da je njegov, odnosno ono što je on shvatio kao njegov poziv, da je bilo u biti omasovljavanje čitalačke publike. Jer ono što smo rekli, zapravo je ta razina elementarne pismenosti još uvijek bila na neki način niska. I u tom smislu Šenoa se pravdao da je htio toj, ajmo reći, relativno neukoj čitalačkoj publici u biti dati teme, odnosno odrediti im teme koje njima neće biti povijesno zahtjevne, koje im neće biti intelektualno zahtjevne, jel? Gdje naravno jedan dio njegovih suvremenika, ovih pripadnika tih krugova književnog realizma će čak ići toliko daleko da će njega prozivati na osobnoj razini u biti muškom zagorkom, jel? Dakle, smatrajući da je njegova da su njegove teme i njegovi motivi bili na razini ljudske banalnosti. Jel? Međutim, možemo reći da je on ipak na jednoj razini uspio privući čitalačku publiku i tada je polako pristupio i to sve kompleksnijem tematskom narativu. Jel? Međutim, to je bio proces koji je koji nama izgleda relativno dugotrajan, jel? Ali kad se stavi u gabarite, dakle, te nekakve svakidašnjice 19. stoljeća, koje je inače po svemu bilo izuzetno dinamično, zapravo i to je bio jako dinamičan proces. Ja? Emil Zola, volimo ga kada radimo analizu evropske književnosti, gledati kao u biti vrlo također naturalnog umjetnika, jel, koji se služio doslovce šokantnim opisima te francuske svakodnevice, odnosno činjenicom što je to zapravo u svojoj osnovi donijela Francuska revolucija, koja je trebala iznjedriti tu građanski stalež, odnosno građansku klasu, ali je ipak 19. stoljeće ostalo na jednoj razini neispunjenja, da tako kažemo, tog obećanja iz Francuske revolucije. I naravno, on u tom svom naturalnom segmentu u biti postiže jednu veliku kritičku napetost, jel? Ali i sama djela su mu dakle, pokrivena tim motivima. U tom smislu slijede ga jednim dijelom i hrvatski realisti, dakle, što bi opet s druge strane dalo naznačiti da su itekako dobro upućeni u suvremene tijekove evropske književnosti i vrlo jasno je da su koncentrirani ka zapadnim književnim uzorima. Jel? Dakle, ne idu
na istoku, u tom smislu ne traže svoje književne uzore, ne mislim toliko na istok koliko zapravo na jugoistok Evrope. Također, sam Kovačić možda je jedan od glavnih protagonista tog negacijskog elementa prethodnih razdoblja, odnosno razdoblja koja su prethodila tom hrvatskom književnom realizmu. I tu se vidi, da tako kažemo, taj jedan destruktivni faktor, odnosno rušenje koncepcije, makar i koncepcije od strane domaćih ljudi, gdje sam već rekla da je najznačajnija kritika zapravo upravo bila upućena, da tako kažemo, ljudima koji su bili sa istih pojeblja. Ono što je bila ta nekakva zolina postavka u književnosti je bila sljedeća, da koliko god stvarnost bila brutalna, da ona treba biti ispričana, da treba biti prikazana, jer da ukoliko ćemo na neki način te probleme trenutka, dakle samo stavljati pod tepih, da će nastati jedna golema eksplozija svih tih, dakle, do kraja nerazjašnjenih situacija. Također, on će u tom smislu prijeći jednu granicu za ono vrijeme čak i dobroga ukusa i imati će velikih problema kroz cijelo svoje životno djelovanje upravo zbog toga, jer će ga optuživati da je u biti pornografski pisac. Jel? A on je u biti do te dubine ušao u same te probleme pariškog podzemlja, jel? Opisujući, da tako kažemo, svakodnevicu kurtizane, na primjer, u svom dijelu Nana, zatim kroz dijelo Trbuh Pariza, jel, i dalje, do Žerminala i u biti prikaza te radničke klase, jel, dakle, onog segmenta koji je neuspješno stvorio srednju građansku klasu, da je u biti to njegovo naturalno djelovanje, odnosno pisanje, ostavilo jedan velik utjecaj i na hrvatske autore. Sad ćemo se vratiti još na neke dijelove koje trebamo naglasiti. Jel? Dakle, ta nekakva, usudila bih se reći, beskompromisnost koju je recimo u samu književnost uveo i Emil Zola, bilo je i nešto što će i hrvatski književni autori, čime će se i oni koristiti u svojoj književnosti 19. stoljeća. Međutim, kroz to sve ono što oni neće propustiti istaknuti svoj iskreni patriotizam. Dakle, ono što moramo znati, oni su sebe zaista smatrali velikim patriotima, te su smatrali da su davali kroz svoj književni opus, dakle, koji se nije sramio tog patriotizma, jel, da su oni zapravo tu davali na neki način svoj najveći, pa čak i životni obol. Jel? U tom smislu možemo reći da je, ako govorimo o tom hrvatskom realizmu kao jednom od dijelova pravaške ideologije, onda zaista možemo reći i da govorimo o, na neki način, o kulturno-umjetničkom fenomenu, jel, s obzirom, velim, na tematski okvir. Jesu li ti njihovi književni tekstovi bili sredstvo isključive političke akcije? Već sam rekla da na neki način mislim da nisu, jer i onako nisu dopirali do apsolutno svih razina stanovništva. Ok, dopirali su do onih koji će biti u izbornim procesima relevantni. Međutim, velika je razlika ukoliko samo, kako bih rekla, budite taj nacionalni osjećaj, odnosno djelujete prosvjetiteljski u smislu otvaranja određenih motiva ili, kao što smo vidjeli, jel, reaktivaciju
motiva, na primjer urote zrinsko-frankopanske koju upravo uvode ovi pisci hrvatskog realizma, jel, dok je onaj dio hrvatskog romantizma u biti segmentno zaboravio taj dio hrvatske povijesti. Jel? Dakle, to nije moglo pravaški programski utjecati na široke mase. Jel? Iako bilo je moguće napraviti, naravno, cijelu tu široku interakciju same ideologije i književnosti, ali kažem nikada i ni na koji način da je sama ideologija diktirala teme, diktirala ljude koji će o tim temama pisati, jel, i diktirala samu formu. Iako smatra se da jedan dio pravaške satire je, na primjer, zaobišavši uspješno tu formu Budnica i Davorija iz tog prethodnog književno-umjetničkog razdoblja, u biti uspio prenijeti te teze o valjanosti jedinog pravaškog učenja, dok se zapravo sve ostalo ismijava. Jedino zapravo kod Augusta Harambašića možda bismo mogli govoriti o nekakvoj isključivo pravaškoj poeziji, međutim, to nije početak i kraj njegovog opusa poetskog, naravno, on je puno širi. Ono što moramo znati, Harambašića je pravaštvo u biti u cijelosti oblikovalo kao pojedinca, a onda naravno i kao pjesnika, s obzirom na to da je on već sa 20-ak godina postao urednik časopisa Hrvatska vila, dakle to je bio pravaški časopis, i već u biti sa 30 godina on je bio prepoznat kao dobar nacionalni pjesnik koji je definirao i zaokruživao nešto što je sa političke strane promicala i pravaška ideologija. Osim toga, on je često, dakle, i sam sudjelovao na pravaškim političkim skupovima te na nekakvim narodnim veseljima, ono što su oni znali nazivati akademijama koje su organizirali sami pravaši. Jel? U tom smislu, jedan dio književnih povjesničara njega definira i kao tvorcem hrvatske estradne poezije, pa što god to zapravo značilo, ja i dalje samo mislim da je to bio nekakav iskreni izraz njegovog oduševljenja određenim događajima u određenom trenutku, jer jednostavno da je ta masa i ono što bismo rekli pozitivan duh, da su mu dali podstrek za njegovo djelovanje, odnosno to mu je bila na neki način motivacija, a da nije bilo, dakle, obrnutog smjera u smislu da je on trebao svojim djelovanjem potaknuti masu na nekakvu reakciju, već zaista mislim da je bilo u tom smislu obrnuto. Jedan dio književnih povjesničara reći će da je on svoje književno i poetsko djelovanje definirao prema potrebama stranačke pripadnosti. Do jedne razine mi možda možemo reći da je to točno, ali ne možemo to izrijekom tvrditi jer zapravo ne postoje nekakvi pisani dokazi, jel, koji upućuju na to, i ne znamo do koje razine su njegovi osobni odnosi sa pojedinim političkim prvacima, pravaškim političkim prvacima bili razvijeni. Dakle, ne znam zašto je toliko nemoguće zapravo vjerovati u to da je on bio samo iskreni domoljub koji je eto bio i dobar književnik i pjesnik, to pisanje u biti uskladio sa onime što je kao poeta imao potrebu reći. Dakle, svatko od nas, ukoliko je umjetnički nadaren, ima potrebu za nekim oblikom umjetničkog izražavanja.
ne znam zašto se tvrdi da je ono kod Harambašića apologetsko, jel? Dakle, pogotovo ukoliko je to bio tako važan trenutak za samu Hrvatsku, gdje je pravaška ideologija uspjela osvijestiti nacionalnu pripadnost, odnosno pojam nacionalne integracije i ljubav prema svojoj naciji. U tom smislu mislim da se Harambašić, dakle, prihvaćajući se poetskog djelovanja, u tom smislu, dakle, da je iskreno zadirao u dubinu svoje poetske duše kada je to pisao, a ne isključivo za potrebe političkih pravaških pamfleta. Dakle, u tom smislu isto tako mislim da on nije žrtvovao osobne intimne misli i nekakvu stvaračku individualnost za političku interakciju i za politički zahtjev trenutka, samim time kada znamo da pravaštvo tada nije bila vladajuća opcija. Jel? Dakle, to nije ispravan rezon povjesničara književnosti. Jel? Da, on je pisao pjesme koje su bile nacionalno obojane, pozivali su isto tako te pjesme na bespoštednu borbu, dakle on ima taj element, da tako kažemo, prikaza neprijatelja. I sad upravo taj dio te ekstaze u koju on zapada u određenim stihovima daje naslutiti da on zapravo sebe nije smatrao političarem po vokaciji, jer da jest, onda ne bi, dakle, pisao o vješalima, o krvi, ne bi pozivao na boj, ne bi govorio o grobovima hrvatskih junaka. Dakle, zna se da je to u političkom diskursu zapravo nedozvoljeno. Jel? Dakle, pisao je o mačevima, bajonetama, samokresima i tako dalje. U tom smislu kod njega je prevladala ta zanosna rodoljubna lirika koja u biti koju on na neki način kao svojevrsnu, tako kažemo, narkozu, jel, upućuje prema naciji. Na neki način nastoji je trgnuti iz tog nekakvog, iz te nekakve nacionalne anemije, jel, i potaknuti patriotski zanos. Ono što je, nije on naravno jedini, ali je isto tako tražio taj nacionalni zanos u hrvatskoj prošlosti, za koje je za njega naravno najvećim dijelom bila slavna, i tu se vidi sad taj utjecaj pravaških intelektualaca njegovog razdoblja, jel, koji su ipak uspjeli, kao što sam rekla, neke povijesne teme ponovno nametnuti, revalorizirati ih, jel, dakle, ponovno ih staviti na tu neku pozornicu i povijesnu scenu. Tako da u tom smislu možemo reći da je taj nekakav nacionalni spas domovine i taj nekakav duh slobode naroda bio nešto što se u biti direktno nalazi u njegovim stihovima, i opet ponavljam, to ne mora značiti da je to bilo programski definirano kroz samu politiku, odnosno da je on bio apologet pravaške ideologije. Jel? Pjesma Hrvatskoj iz zbirke Slobodarke, tu je zapravo on omeđio na neki način i hrvatski nacionalni teritorij. E sad, jedan dio književnih povjesničara radi analizu na način da kaže da je zapravo tu omeđen teritorij hrvatskog povijesnog prostora koji klapa sa Starčevićevim političkim maksimalizmom. Ukoliko je na nekakvoj intimnoj sferi to je bilo točno, to i opet njega ne priječi da je on u biti potpuno, i opet kažem, osobno i intimno prihvatio tu ideju, odnosno da to ne znači da su te Starčevićeve riječi, ta Starčevićeva ideja, da nisu, dakle, iskreno potaknule Harambašića na jedno argumentirano prihvaćanje
tih elemenata. Dakle, ovo što književna povijest nameće je na neki način teza da je Harambašić bio Starčević trbuhozborac, ali po meni to zapravo samo znači da su teze koje je Starčević postavljao u tom nekakvom pa i znanstvenom korpusu bile vrlo dobro prihvatljive i vrlo dobro argumentirane. I na ovaj način u poetskom smislu ovo je bio poetski doprinos, odnosno poetski komentar Starčevićeve političke ideje. Ali to ne znači da je on jednostavno i samo bio nešto što je bilo ponavljano, opetovano, reproducirano od strane određenih poeta. Nekakva ideja biti isključiva i originalna, a da bismo je smatrali estetsko prihvatljivom i lišene bilo kakvog idealizma. To je jednostavno nemoguće na taj način postaviti ili pretpostaviti. Dakle, ja ću sada jedan citat samo pročitati, čisto da vidimo o čemu se tu radi. Dakle, od Jadranskog mora do hladna Timoka, od Balkana pa do Triglava visoka, svud su tvoji sinci i svud sreća huda. Tu se oni krste raznimi imeni, ali su zato redom sužnji zarobljeni, jer razdiru sami tvoja divna uda. Od Tirola do Balkana, Hrvatska nam toli je lijepa, ali u nas ta je mana da nas pusta vjera cijepa. Dakle, to su stihovi koji, eto, po jednom dijelu hrvatskih književnih povjesničara naznačuju da je Harambašić ništa drugo nego li Starčevićev trbuhozborac. Već sam rekla, smatram da u tom smislu nema elemenata za time, jer je Harambašić u ovome mogao, dakle, i pisati spjev čak i o dijelu hrvatske emigracije još iz razdoblja osmanlijskih osvajanja. U nekim svojim pjesmama Harambašić poziva čak na oružje, gdje smatra da se upravo na taj oružani način treba suprotstaviti općoj apatiji. Dakle, to je bilo nešto što elementarno u biti i hrvatsko društvo i hrvatska politika smatra da je hrvatski narod zapao u to apatično stanje, kada se, dakle, priziva te uzore iz slavne prošlosti, prije svega Petra Zrinskoga, i tu bih sada istaknula da je ovo najbolji možda prikaz kako su se neke slavne osobe iz prošlosti opet, dakle, vratile na povijesnu scenu, iako je proces damnacio memorije bio izuzetno snažan i vrlo temeljit. Dakle, u pjesmi Mučenici Harambašić ističe: Petre Bane, daj ne časi, daj posljednji boj na hata, izbavi nas teške bijede, muke ljute, o ta još u boju vrijedne, hrvatske nam sablje krute. Nismo djeca, nismo babe, da plaćem tekar tio, kano roblje, a u švabe, kaj bi bez nas robom bio. Ustaj Bane, ustaj Zrinski, spasi narod sirotinski, ustaj Bane pa nas vodi ili k smrti ili k slobodi. Dakle, ovdje vidimo i jedan rezon aktivne socijalne politike, jel, gdje u biti Harambašić zapravo poručuje da ove apele koje se događaju kroz tu književnu djelatnost šalje jedna generacija izuzetno potentnih umjetnika. Dakle, oni se nalaze po njegovom rezonu očito u najboljim godinama i mogu podastriti taj duh promjene u hrvatskom društvu, to se itekako vidi u tom stihu, nismo djeca, nismo babe. Jel? S jedne strane, s druge strane, kaže i da, odnosno upućuje na to da postoji određeno htjenje, želja, da postoji određeni motiv, ali i, kao što kažem, fizička sprema. Isto tako zanimljivo je što, naravno, u ovoj priči
sam Harambašić zapravo ističe kako je onaj ban koji je njemu biti relevantan, upravo ban Petar Zrinski, a ne recimo sam Jelačić, jel, koji će u toj nekakvoj formalnoj politici i formalnoj povijesti biti ipak najzastupljeniji. Harambašić prognozira i sam kraj Austro-Ugarske u trenutku po njemu, jel, kada mu taj neprijatelj sa istoka, odnosno Rusija, kada će tražiti svoju interesnu zonu i interesnu sferu. I on na taj nekakav način pokušava opravdavati i razumije u biti i protagoniste same urote Zrinsko-Frankopanske, smatrati da bi u tom smislu bilo legitimno za boljitak hrvatskog naroda tražiti i samu pomoć od Turaka, kako bi se, dakle, Hrvatska izvukla iz te tamnice monarhije u kojoj se nalazi u datom momentu. Što bi to bila optimalna projekcija te nekakve hrvatske budućnosti? Za njega su to naravno samostalnost i sloboda, ali i opet je pogrešno tumačiti, dakle, cijelu tu sferu na način da je to bilo jedino htjenje, odnosno jedinstveno htjenje, i da je to bilo samo njihovo htjenje pravaških ideologa i svih onih koji su bili okupljeni oko njih. Dakle, to je bilo htjenje jedne šire platforme koja se možda nije htjela politički identificirati, ali je djelovala možda skromnije društveno, jel, ili slično. Međutim, ne možemo reći da je ovo, dakle, to samostalnost i sloboda Hrvatske, da su bili na neki način politički i društveni ekskluzivitet pravaša, odnosno pravaške ideologije. Dakle, to treba gledati u jednom širem kontekstu. Dakle, Harambašić će tako u svojim stihovima pjesme Prošlost i budućnost, na primjer, reći sljedeće. Puca zora, a u svjetlu njenu u dalekoj opažam daljin. Nešto sjajna kao sunce žarko, nije sunce kako mi se čini. Prijestolje je, već i kralja vidim. Slavan stijeg mu drži ruka Badra, na njemu se zastava leprša, a crvena, bijela je i modra. Dakle, tu je dao naravno opis upravo hrvatske zastave. Opisao je i taj segment, dakle, kako vidi budućnost, odnosno gdje on u budućnosti vidi hrvatskog kralja, jel? Dakle, i naravno da je to jedna alegorijska misao i ne treba je tumačiti zapravo kao političkom idejom. Jel? U ciklusu Milim narodnjakom Harambašić piše pod jednim osobnim dojmom, piše satiričke pjesme gdje ismijava narodnjačku politiku. I opet jedan dio književnih povjesničara će izrijekom reći da je to bilo pod utjecajem Starčevića. Međutim, ne možemo jednom intelektualcu, dakle, spočitavati da je imao jedan isključivi, ekskluzivni osobni uzor koji nije znao kritički sagledati i tumačiti. Jel? Dakle, u tom smislu, tom intelektualcu bismo zapravo upravo dokinuli intelektualnu misao. Dakle, Starčević je bio izuzetno važna osoba u hrvatskom političkom i društvenom životu, ali ni na koji način on nije bio ključna i jedina osoba zapravo te sfere. Već smo rekli da je uspjeh njegov proistekao iz cijele te sile intelektualaca koji su se oko njega nalazili. Na kraju krajeva, zamislite na što bi taj njegov život izgledao kad bi on zapravo svima drugima definirao što će govoriti, što će pisati, kad bi imao možda tolike osobne utjecaje na tu silu ljudi koji su zapravo bili njegovi društveni istomišljenici. Međutim, to samo znači da su trenutak sagledavali na isti ili vrlo sličan način kao što je to činio i on. Dakle, sve drugo značilo bi da je jedino Ante Starčević bio taj nekakav intelektualac svoga doba, svi ostali da su bili samo ljudi koji su ga
kopirali, što je po meni neprihvatljivo, pogotovo kada ako želimo govoriti o hrvatskoj intelektualnoj eliti. Dakle, sve drugo bi značilo da ona zapravo uopće nije niti postojala. Jel? E sad, ta satira kojom se bavi Harambašić je vrlo direktna. Ona je upućena prema Jozi, odnosno prema Strossmayeru. I u biti vrlo je brutalan u tome kada kaže da njemu narod za njegove zasluge, dakle Strossmayeru za Strossmayerove zasluge priprema konopac, zapravo u prenesenom smislu vješala. Jel? Sad, iako znamo da su prava tiskarskih sloboda bila omeđena, odnosno da je cenzura bila vrlo velika, u biti upravo kroz tu formu satire koju su često pribjegavali, tu se znala izreći onako jedna baš ozbiljna i prijeteća, čak prijeteća kritika postojećih stanja. Jel? Dakle, on u dijelu svojih stihova popu Jozi, na primjer, kaže: lijep si kao Grensfond u magljarskih šakah, a tust ko odojak masni, stoga ti pravu posvećujem odu, osipe častni, davno već tegliš na narodnom polju, a sve za žutake zlatne, stoga i narod pripravlja haran, konopac zate. Dakle, direktno je tu izrekao u biti optužbu da se Strossmayer prodao mađarskoj politici za određeni iznos, odnosno za određeni novac, te da ta politika koju Strossmayer provodi nikako nije prohrvatska. E sad, govoriti da je to nešto što čega je bio svjestan jedino Ante Starčević i zapravo nitko drugi je čista glupost. Jel? Isto tako, naravno, Harambašić je iza sebe ostavio i velik broj prigodnica. Neke od njih zaista jesu posvećene Ante Starčeviću, iako sam Starčević je uvijek na neki način izbjegavao postati kult ličnosti, više su zapravo taj kult ličnosti, odnosno puno više su to stvorili kasniji analitičari povijesti ili državnosti, politike ili bilo čega drugoga. Jel? Tako je jedan dio svojih stihova u biti Starčević, Harambašić posvetio, kako kaže, divnom starcu, najvećem hrvatskom sinu koji je osvijestio svoj narod. Pa u dva stiha kaže: oče je svuda, ali da ne bije tebe, ne bi jadni ni znali za sebe. Tu je opet sa druge strane jedna velika, naravno, kritika samom hrvatskom narodu. Jel? Pravaši su naravno bili posebno jaki na području upravo te parodijske literature, što je ispalo da je njihova u razdoblju koje slijedi najpopularniji dio u biti njihovoga područja, i ovo upravo što sam rekla, dakle, jer su često bili toliko bezobzirni i brutalni u toj kritici da su se na neki način onda morali ograđivati od svega toga što su bili rekli, pa su pribjegavali, dakle, upravo toj forme. Dakle, tu nema tog pozitivističkog pristupa koji smo vidjeli kroz, recimo, Davorije, jel? Već je tu upravo taj kritički pristup kroz apsolutnu satiru. Jel? E sad, na primjer, jedan dio pravaša će tu satiru graditi i na dijalektalnoj osnovi. S jedne razine to će biti afirmacija dijalekata, s druge strane to će biti kritika upravo tog nastojanja Ljudevita Gaja da stvori taj, da tako kažemo, jedinstveni književni jezik, odnosno pokušaj da ga normira. Jel? Ante Kovačić je recimo pisao satiričke pjesme u kojima je kritizirao naravno i te društvene anomalije,
političku prevrtljivost, naravno izrugivao se raznim tipovima ponašanja. Međutim, sad koliko je on te stihove koristio za obračun sa političkim neistomišljenicima, to je također s jedne strane pitanje, jer to je u svakom obliku zapravo bila kritika. To je bila kritika. E sad ne znam koliko to možemo nazvati konkretno obračunom sa političkim neistomišljenicima, jer najčešće u biti vi nemate prostora gdje ćete vi uopće svoju kritiku politike i kome i reći. On je ovdje imao priliku, dakle, kroz taj oblik, kroz posebni žanr političke satire, to reći. Međutim, ja sad ne znam koliko to zapravo možemo nazivati obračunom s političkim neistomišljenicima, jer u biti, osim tog nekakvog osobnog protagoniranja, neke osobne ideje, to nije, dakle, postiglo nekakvu veću, odnosno značajniju političku promjenu. Jel? Taj politički satirički diskurs nabijen sarkazmom došao je i do svog punog izražaja u seriji feljtona, kada govorimo, dakle, o Anti Kovačiću. Feljtoni su se nazivali Iz Bombaja, u kojima se sa jednom velikom energijom u biti napada sve institucije, autoritete, političke i kulturne veličine, i to najviše, naravno, iz redova narodnjaka, kao što su Strossmayer, Rački, Šenoa, Mrazović, jel, i slično. E sad, ono što je tu još zanimljivije je sam naziv te zbirke serije feljtona. Dakle, feljton je tu sad ključni oblik kroz koji se piše. On je jednostavno bio prihvatljiv formom. Dakle, nije bio predugačak, nije bio prekratak. Dakle, nije tražio taj poetski izraz, a opet, dakle, u tim kratkim crticama mogao je opisati određenu problematiku koja je autora mučila. Dakle, taj naziv Iz Bombaja bi u biti upućivao, jel, na jednu potpuno drugačiju teritorijalnu geopolitičku jedinicu, jel, gdje je on u biti do banalnosti doveo sam naziv i onda sadržaj tih feljtona koje je obrađivao. Jel? Da, naravno da nije bila riječ o nekakvoj dalekoj Indiji, ali on cijelu priču na neki način iskoristio kao svojevrsnu alegoriju za prikaz situacije u samoj Hrvatskoj. Možemo reći da djelo Smrt babe Čengićkinje, također čiji je Kovačić autor, što smo već spominjali i u prošlom predavanju, je na neki način kulminacija tog djelovanja satire. Ono što jedan dio književnih povjesničara tu svakako zamjera Kovačiću je doslovce činjenica da smatraju kako proljeva žuč, jel? Dakle, da je do te razine stvar osobna da on proljeva žuč u toj svojoj travestiji od sarkazma i određenog oblika doslovce agresije, i u tom smislu mi vidimo jedan oblik literalne subverzije kako hrvatska književnost u biti do tog trenutka još nije vidjela. U tom smislu i taj oblik književnog djelovanja možemo sagledati kao stekliški, odnosno, jel, na razini bijesnih pasa. Međutim, teško u tom smislu da je sam Starčević utjecao na ovaj tip književnosti, jer ako išta možemo za Starčevića reći, a onda možemo za njega reći da je zaista bio u tom smislu jedna vrlo mirna i staložena osoba. Dakle, on tih takozvanih agresivnih bijesnih ispada se libi i u osobnom nastupu, a pogotovo u literarnom izražaju. Jel? Dakle, taj obračun sa politikama narodnjaka i pogotovo sa politikom njihovog narodnog vođe, te konkretan napad na konkretno djelo, jel, Spjer Smailage Čengića, koje je zapravo na neki način postalo kanonsko djelo
hrvatske književnosti 19. stoljeća i kruna na neki način ilirskih nastojanja, Kovačić je doslovce dakle sveo na rang jedne opće banalnosti. Jel? E sad, u tom smislu, je li to bilo sad nekakvo šire političko djelovanje, šire osmislen politički koncept, ja ne bih išla toliko daleko, pogotovo ukoliko danas kada promatramo tu nekakvu kritičku notu u raznim suvremenim feljtonima koje možemo čitati na razini dnevne politike na kojim god portalu hoćete, onda dakle ne možemo reći da ta kritika koja je ušla na mala vrata upravo u tom razdoblju hrvatskog realizma, da ona zapravo nije opstala kao neki oblik i dan danas. Međutim, danas ćemo mi biti na neki način blaži prema tim autorima i piscima takvih tekstova i reći ćemo često jer da su oni društveni kritičari ili društveni komentatori, a nećemo reći da oni zapravo proljevaju žuč, jel, ako na Anti Tomiću, jel, kao eto, literatu ili Miljenku Jergoviću. Naravno da u ovom smislu kada Kovačić u biti daje ovaj svoj komentar, jel, i piše ovu svoju satiru, nije izabrao Mažuranićev spjev slučajno. Dakle, i njima samima je na neki način smetalo to programsko promicanje upravo EPA Smrt Smaila Gečengića, jel, gdje smo rekli već, dakle, službena politika promiče taj spjev, hvali ga, dodjeljuje mu ovacije, dakle, to je nešto što je postalo dio korpusa formalne estetski dotjerane hrvatske književnosti, a da nije moralo proći nikakvo vrijeme koje bi ga u tom smislu potvrdilo. Jel? Dakle, to je bio, da tako kažemo, sustav vrijednosti koji je nametao sustav vrijednosti od ozgo. I pri tome ja ne tvrdim da je to djelo nevaljalo, nego samo želim reći da je u svom pjesničkom, odnosno književnom opusu Mažuranić svakako imao jedan snažni poguranac od strane službene politike, te da se u tom smislu nije morao dokazivati kao neki također iznimno vrijedni hrvatski pjesnici i pisci. Dakle, uz to što je on, dakle, Mažuranić bio prepoznat kao, da tako kažemo, omraženi narodnjak koji je bio i hrvatski ban, već smo rekli da je u biti taj negativan stav proizašao iz same teme, jer se smatralo i da je u biti cijeli ep proizašao iz jednog beznačajnog i posve običnog događaja, te da ovdje uopće, dakle, govoriti o nekakvom herojskom činu, kad Crnogorci omraženog Agu ubijaju i to na mučki način i zasjede, u biti da je to tematski potpuno promašeno. Kao prvo, dakle, tu se ne vidi sad jel ni taj čin herojstva u samih Hrvata, dakle, govori se o jednom u biti povijesno marginalnom događaju, dok sa strane grupe okupljenih oko pravaške ideologije oni smatraju na osobnoj razini da je puno više tih osobnih herojskih činova, jel, kojima je trebalo posvetiti dužnu pozornost kroz samo književništvo. Jel. Sablazan na neki način tim Mažuranićim spjevom u biti iskazao je i sam Ante Starčević u svojim stihovima koje je nazvao novim Davorijama. U tom smislu on je zapravo nazvao i cijeli taj ep Smrt Smaila Gečengića na neki način jednim oblikom Davorija, ali te Davorije trebale su sada, dakle, ustoličiti
taj širi ilirski koncept, jel, koji bi u tom smislu povezao na neki način i hrvatski nacionalni korpus sa crnogorskim etnikumom. U tom smislu Starčević kaže: Čengić Agu, koja zahtjeva pravo, sretno ubi stotina junaka iz zasjede i proskurom jaka. Ivša naški opjevao vraški. Dakle, pod Ivšom naravno tu misli da misli na Ivana Mažuranića, jel, i u biti daje svoju kritiku u samim stihovima. Već smo rekli da i sam Starčević je imao svoja prozna stvaranja, jel, međutim upravo činjenica da je bio pravaški ideolog ga je na neki način izbrisala sa te estetsko-literarne sfere i u biti književna povijest mu jako dugo nije dala za pravo da je i sam bio estetski vrijedan literat. Jel? Već su ga smatrali isključivo i samo političkim ideologom. I možemo reći da zapravo tek negdje tamo kraj 20. stoljeća donosi pomak u tom smislu da vrednuju i nekakva Starčevićeva djela kao literarno važna i relevantna. Naravno, i Ante Kovačić je u biti svim silama napadao tu narodnjačku politiku, jel? Koja, eto, što, kao što smo rekli, upravo kroz njegovu transvesiju predstavlja antinarodnjačku kampanju. U biti to bi bila nekakva intertekstualna veza u kojoj se neki prototekst, u ovom smislu, jel, to bi bio taj Mažuranićev spjev, podvrgava obrnutoj stilizaciji sa izražajno negativnim predznakom. Jel, to bi bila ta nekakva definicija, jel, travestije, odnosno nju označavamo kao jedan oblik nekakvog prerušavanja, odnosno mijenja se zapravo njezin prerogativ. I to je također jedan oblik kojim su se služili književnici hrvatskog realizma. Ono što je bio tu cilj, bio je cilj da se zapravo razotkrije taj konflikt i princip sustava vrijednosti između same transvesije i originalnog teksta. Dakle, u tom smislu Mažuranićev ep sada postaje tekst koji se ismijava, koji se karikira, degradira i na neki način konstantno se umanjuje, jel, s jedne strane. Minimalnim sintaktičkim i stilskim modifikacijama zapravo Kovačić je uspio postići zapravo značajne efekte u tome što je radio i to za nekakve ključne ideološke poruke, što je opet tražilo određene, da tako kažemo, zanatske preduvjete. Dakle, da on nije bio pisac, odnosno pjesnik po svojoj vokaciji, jel, naravno da on to ne bi uspješno napravio, odnosno to ne bi mogao napraviti netko po nekakvom ideološkom ili ono što danas možemo kolokvijalno nazvati ili partijskom zadatku. Jel? Dakle, on je naravno računao upravo na tu nepodudarnost u tom nekakvom stihovnom smislu, iako je stil nastojao potpuno, dakle, pratiti. Jel? Evo, ja ću pročitati čisto jednu strofu, čisto da vidimo kako je on to i u biti da shvatimo koliko je truda Kovačić u biti uložio u to svoje djelo, iako mu je motivacija bila blago rečeno čudna, jel, ali očito je bila snažna i postojala je. Dakle, Mažuranić kaže: krcnu kolac nekoliko puta, zviznu pala nekoliko puta, zadrktaše ta vješala tanka, ala ne pisnu crnogorčad mlada, niti pisnu, niti zubi škrinu. A Kovačić kaže: zviznu kamen nekoliko puta, krcnu staklo nekoliko puta, neko puče i na 100 komada, zadrktaše duše narodnjačke, zaljuljaše te im trbušine. Ala ne pisnu ta stekličad mlada, niti pisnu, niti zubi škrinu. Dakle, to je bio način na koji se on s njima
u biti stilski vrlo ujednačeno obračunao i ponavljam, s obzirom da je riječ o epovima, treba imati na umu koliko je zapravo truda uloženo u sve to. Jel? Dakle, intencije mu nisu skrivene i u jednom dijelu on zapravo daje i komentar tih vlastitih postupaka, pa kaže: sve što dalje, sve to jače raste, dalje smijeh, dalje rug stekliški, dok proniknu satira stekliška, ter se sada Čengić travestira. Gdje je junak Age Čengića da steklišem zaokrene vratom? Tiza ga je ubo mlatom. Tako plaća svoje vjerne usluge nadut Mađar i lukavi Švaba. Ter sad pjeva diljem zemlje pjesma Ivša bješe Čengićkinja baba. Dakle, to je njegov komentar u biti jedne političke osobe, a sva reći sada i isključivo se pozivati na to da u biti je svaki segment dijela podređen ideologiji koju zastupa i u čije ime piše, ja i opet mislim da je to zapravo književno-povijesno preuveličavanje, jer na neki način, s obzirom da je sam Kovačić također bio pisac, ovdje ne možemo, dakle, smetnuti s uma da je moguće postojala i ta nekakva osobna razina između dva autora. Jel? Dakle, misliti da je sve ovo napisano samo iz razloga nekakve pukog ideologiziranja koje nema širu društvenu komponentu, ja mislim da bi bilo pogrešno. Isto tako, do duše, s druge strane, iako sam sama to navela, da mi ovdje ideologiju zapravo ne smijemo gledati kao nešto što je što je politički obojan pojam. Dakle, ovdje ideologiju treba gledati kao jedan, doduše, neutralan pojam. Jel? Smatra se da je bit pravaške ideologije Eugen Kumičić prenio u biti u svom romanu Urota Zrinsko-Frankopanska, koji je također bio posvećen Anti Starčeviću, međutim, čisto iz te njegove iz važnosti njegove uloge u tim cijelim procesima. Dakle, tu se vidi naravno u tom dijelu poznavanje brojnih činjenica iz politike i same povijesti koji su mnogima u biti bili nedostupni, o tome smo već govorili na početku. U tom smislu reći isključivo da je ovaj roman bio Kumičićeva politička propaganda za pravaše i pravašku ideologiju također je s jedne strane pretjerivanje. Naravno da je on imao svoju motivaciju i ta motivacija sigurno je bila šire društveno orijentirana, ali također Kumičić je mogao za dva dana, dvije godine, dva desetljeća ne biti pravaš, a to djelo bi, i ne sudjelovati uopće konkretno u politici, a to djelo bi ostalo iza njega. Dakle, činjenica je da je on kroz djelo poslao transparentnu i jasnu politiku, međutim, ono što mu je u tom smislu estetski zamjera je činjenica da zapravo je na neki način ciljao na skromnije obrazovanu politiku, publiku, jel, koja nije možda mogla proniknuti ili pojmovno dovoljno kvalitetno shvatiti poruku koju je on htio poslati, pa je na taj način zapravo pisao ovo svoje djelo kao jedno, ajmo reći, relativno literarno nezahtjevno djelo. U tom smislu, naravno, kada usporedimo
ovaj roman sa Starčevićevim političkim tekstovima vidimo da su one 100 puta svakako kompliciranije, jel? Dakle, on prije svega također Petra Zrinskog prikazuje kao jednu markantnu pojavu, kao jednog markantnog junaka koji govori o hrvatskom državnom pravu, isto tako neskriveno, dakle, kroz Petra Zrinskog u biti koji progovara o mržnji prema Njemcima i Austriji, zapravo i sam autor progovara o toj mržnji, također kroz lik Petra Zrinskog koji progovara o hrvatskom ropstvu pod Habsburgovcima, zapravo i sam Eugen Kumičić progovara upravo o istoj stvari. Jel? Tu je potpuno neupitno koga je Kumičić definirao kao protivnika, dakle to je neupitno obitelj Habsburg, kao uzrok u biti svih nesreća. Jel? Čak su se i Osmanlije u ovome romanu našli na nekakvoj ulozi koju možemo smatrati, kad smo govorili o svim onim faktorima, jel, i segmentima koje je određena ideologija, a onda i nekakav književni pravac u njoj imaju. Dakle, tu bi čak i Osmanlije bili u funkciji onoga što nazivamo klasičnim pomagačem. Jesu li pravaški autori, odnosno oni pisci koje možemo svrstati u taj nekakav pravaški književni krug, jesu li oni stvorili, kako se često zna reći, kult Zrinskih i Frankopana u hrvatskoj književnosti? Pa ja zapravo mogu reći, da smatramo onda sukladno tome, jel, da je Kumičićev roman u biti kruna toga kulta, ja bih zapravo tu rekla nešto drugo. Mislim da ne možemo tu govoriti o samome kultu, jer je to bila jedna, dakle tu govorimo prije svega o jednoj historiografskoj nedorečenosti. Dakle, ovdje govorimo o pojmovima koji nisu bili ni kvantitativno, ni kvalitativno, ni kronološki vrednovani. Dakle, govorimo o jednom nasilnom zatiranju imena hrvatskih velikaških obitelji i nasilnom zatiranju njihove baštine. U tom smislu ne možemo ni na koji način govoriti o stvaranju kulta, već samo u segmentu pronošenja, da tako kažemo, neizgovorenih činjenica. Jer one zaista u 19. stoljeću nisu bile izgovarane. Niti su bile, da tako kažem, predmetom nekakve kompleksne znanstvene evaluacije. Dakle, to je problem urote Zrinsko-Frankopanske, jel? Je problem koji će do duše, što se arhiva tiče, početi i arhivski spisa rješavati Rački. Je sada paradoks, dakle, direktan suradnik Josipa Juraja Strossmayera. Međutim, popularizirat će ga kao nešto što je bilo autohtono hrvatsko, upravo dakle, ti književnici za koje, eto, ćemo reći da su bili pripadnici hrvatskog realizma, odnosno za one koje ih žele poistovjetiti hrvatske pravaške književnosti. Jel? Isto tako, ono što se Kumičiću stilski zapravo ovdje u ovom romanu zamjera je da Petar Zrinski je personifikacija samog Ante Starčevića, odnosno da on izgovara sve ono što je Starčević izgovarao stvarajući svoju političku ideologiju. Jel tako Petar Zrinski u Kumičićevu romanu progovara i kaže: moglo bi se dogoditi da nam ograne sunce, a mogla bi nas zastrti još veća tama, ali sam tvrda uvjeren da neće Bog dopustiti da propadne njegov izabrani hrvatski narod. Da, izabrani narod, jer Bog je našemu narodu dao ovu zemlju da bude bedem protiv navalama na njegovu svetu vjeru.
Ne može se uništiti narod koji može dokazati svojom povijesti da je učinio nešto za čovječanstvo. Sve nam mogu oteti, ali nam ne mogu našu povijest. Nju nam nitko ne može oteti. Silna se blista njezina slava, a taj se njezin stoljetni i stoljetni sjaj ne da potamniti. Naravno, u tom smislu možemo reći da je Kukić iskoristio upravo figuru Petra Zrinskoga da kroz personifikaciju samog Ante Starčevića, međutim, ni u ovom smislu ovo nisu bile misli za koje možemo reći da su bile samo i ekskluzivno misli i ideja Ante Starčevića. Dakle, ponavljam, širi krug intelektualaca koji su se oko njega skupili daju naslutiti da su i neki drugi ljudi razmišljali konceptijski šire i mislili možda i isto što i sam Starčević. E sad, zanimljivo je što u tom romanu, dakle u Rota Zrinsko-Frankopanska, Kumičić, dakle kroz lik Petra Zrinskoga u biti iznosi negativan stav i o Nikoli Šubiću Zrinskom, dakle riječ je o pradjedi Petra Zrinskog, u kojem naravno sad ni Petra Zrinski nema dobro mišljenje, te u tom smislu se ponavlja i ta teza da je u biti da je bilo bolje da je sam Zrinski u tom trenutku branio svoje posjede i gradove na Uni, a ne Siget, jel? Gdje je zaustavio tursku silu koja je išla na Beč. Naravno, to poimanje sa nekakvog geopolitičkog stajališta i trenutka u kojem je na kraju krajeva i Nikola Šubić Zrinski živio, gdje je jednim svojim dijelom, on također bio zapravo samo vazal Habsburgskog gospodara, jel? Pa to baš i nije do kraja objektivno. Je li taj feudalni okvir bio zastupljen u samom romanu, to je također pitanje s obzirom da su ipak pravaški pisci bili protagonisti moderne Hrvatske, jel? Velikaši su naravno samo u nekakvom zajedništvu i samo dovoljno čvrsto povezani mogli stvoriti tu nekakvu vezu sa cijelim narodom, iako znamo iz arhivskih spisa da su Zrinski i Frankopani imali dobar odnos sa svojim vazalima, te je tu poznata ona epizoda kada u biti vazali iz okolice Ozlja bježe, dakle, samim Zrinskima pod zaštitu u sam grad Ozalj, dakle, bježeći od njemačke vojske i pod zaštitu u biti samih Zrinskih, jel? Kakav je taj književni diskurs, možda govori, dakle, kada govorimo o pravaškoj književnosti, odnosno onima koje volimo nazivati protagonistima pravaške književnosti, možda najbolje govori roman Pobjeda krijeposti s kraja 19. stoljeća Ante Tresića Pavičića, koje djelo čak se smatra u biti krajnjim primjerom vulgarizacije književnog teksta i to pod pritiskom same ideologije. Jel? Kako se Starčević zapravo najviše u svom političkom djelovanju borio protiv te nekakve apatije, osobne apatije običnog građanina, tu je Ante Tresić Pavičić oblikovao jedan lik koji je u biti trebao biti ključni pravaški neki osobenjak, jel? Koji bi u toj svojoj dobronamjernosti, moralnom čistunstvu i asketizmu i na kraju krajeva toj nekakvoj fanatičnoj odanosti ideologiji bio primjer pravog lokalnog heroja iz tog nekakvog, da tako kažemo, srednjeg sloja. Jel? U tom smislu stvoren je lik Ivana Vilinčevića, koji je trebao biti u tom smislu nekakav heroj ideologije. Međutim, jedan dio književnih povjesničara u biti će ga
promatrati kao fanatika ideologije. S obzirom da je Vilinčević u biti za taj svoj ideološki koncept, dakle iskrenu društvenu sreću, u biti žrtvovao doslovce sve. Odrekao se državne službe, karijere, braka s voljenom djevojkom, jel? I to sve zato što je u biti što je smatrao da bi ljubav mogla poremetiti njegovu odanost toj svetoj ideji, dakle te moralne čestitosti i odanosti tom idealu domovine, jel? Dakle, jedan dio čak suvremenih književnih kritičara će u biti napisati da Vilinčević ne može biti u braku sa ženom jer je u braku s Hrvatskom. Dakle, to će također biti jedna ironična primjedba. Jel? Na aktualnoj funkciji nalazi se dakle, čak i ta ljubav prema ženi i to je jedan element koji zapravo nije bio dosta čest u toj književnosti pravaških pisaca, ako ih uopće možemo tako nazvati. Sam Vilinčević naravno za sebe će reći da je on zapravo politički čovjek koji želi raditi za domovinu, te u tom smislu mora biti potpuno besprijekoran, a ideologija po dakle, njegovu shvaćanju, odnosno po Tresićevom viđenju, traži potpuno odricanje, pa čak i ono erotsko. Jel? E sad, jedan dio književnih kritičara smatra da tu veličinu, u biti taj lik, jel, taj književni lik koju ima pred sobom, da je to veličina samog Ante Starčevića. Zanimljivo, znamo i da se Ante Starčević nikada nije ženio. I taj dakle, primjer tog besprijekornog hrvatskog čovjeka, idealista, poštenjaka, asketa, smatraju da se odnosila upravo na samog Starčevića. U tom smislu čak je to izražavanje Vilinčevićevo kroz te nekakve niz dubokoumnih misli, kroz mnoge recitate političkih ideja, dakle kroz taj neki diskurs koji u biti Pavić dovodi do groteske, jel? Jer kako shvatiti čovjeka koji ovaj, svojom dragom u tom nekakvom objašnjenju zašto ne može s njom stupiti u brak, u biti razgovara u nekakvim frazama koje su nam uobičajene u političkom životu. U tom smislu, dakle, taj izmišljeni lik, jel, kojeg personificiramo i opet ovdje, odnosno kroz književnu kritiku sa samim Starčevićem kaže: "Oh, uzvišena dušo, kamo sreća da nas je jedna majka rodila i odnjihala u svojem krilu. Da se čistoća naših čustava sjaji u svjetlosti njezine ljubavi, kano čisti alem u žarkome suncu na koji ne može pasti nikakova pržina, ni sjena ljudske zlobe. Sestro moje duše, ma koliko za tobom moja gorila, ma koliko u pustoši svijeta žeđala da pije sa usana tvojih slatkoću, tvoje dobrote i plemenitosti, nikada neće sa uzvišene visine krijeposti preletiti preko ograde sudbine koja te moje duši otimlje na svoje pustoši, već će ustrpljivo čekati dokle puknu verige sudbine te nas sastave u cjelovitu sreću u čistom eteru, dokle ne može zmija ljudske potvore doštrcati svoj otrov. Sestro duše moje, nikada mojom krivnjom neće pasti na te sjena ljudske zlobe, već živeći blizu, živjet ćemo tijelom odaljeni, a dušom sjedinjeni u ljubavi i radu, kad ne možemo za svoju sreću, za dobro otadžbine i čovječanstva. Ti ćeš podavati mojoj duši krila za velike podvige, a ja ću tvoju uznositost i tvoju ljubavi i razumom do čistijih vidika umjetnosti i kao što ćeš ti pratiti moju riječ u oluju borbe za slobodu, moj će razum voditi tvoj kist u osvajanju i otkrivanju ljepote dok ne pobjedi ljepota rugobu, a krijepost opačinu." Naravno,
U tom smislu mi bismo sada trebali pretpostaviti da je upravo ovo bio, da tako kažemo, model na koji se pozivao i sam Starčević, što ne je definirano, jel, da se on odrekao žena ili supruge ili tog modela života iz razloga što je bio, da tako kažem, podređen upravo svom političkom i društvenom djelovanju. Pa u ovom smislu, ovaj dio te, u pravom smislu, groteske, jednim samo dijelom može biti komparativan sa Starčevićem i njegovim djelovanjem. Dakle, u tom kontekstu treba vi već sagledati i to i ta nekakva, da tako kažem, antipravaška stremljenja također kroz nekakva, kroz neku rukopisnu ostavštinu. Možda tu kao jedan ovako primjer pisca koji će pisati i kroz kritiku pravaštva, ali i afirmativno u pravaštvu, ali u tom smislu će zapravo zaista predstaviti u pravom smislu tog pisca hrvatskog realizma, gdje on se usudi kritizirati zapravo sve što smatra da je podložno kritici, dakle bez obzira na taj ideološki aspekt. Dakle, tu možemo govoriti o Ksaveru Šandoru Đalskom i njegovom romanu U noći. Inače, dakle, Đalski sam se u jednom trenutku definirao kao pripadnik pravaškog pokreta, međutim kasnije je bio razočaran tim ideološkim konceptom i u biti izraz tog razočaranja upravo prikazuje kroz taj roman U noći, u kojem daje prikaz tih likova pravaških omladinaca i simpatizera, koje onda sam prikazuje u tom negativnom smislu. On je stvorio lik Pavla Bolića i također se smatra da je to i opet personifikacija Ante Starčevića. Oko njega se okupljaju grupe studenata i nezadovoljnika trenutnim situacijom i doduše jedan dio tih trgovaca koji trguju, kao što sam Đalski kaže, velikohrvatskim šeširima, jel? Pravaši su prikazani kao jedna destruktivna snaga koja razara u biti sve vrijednosti i koje bi čak i one koje bi trebale biti ključne, dakle u svim trenucima koje bi trebali smatrati prekretnicom, odnosno revolucionarnima za razvoj određenog društva. Najmračnije figure u biti književnosti 19. stoljeća, tako možemo u ovom konkluzivnom dijelu istaknuti da su to dio mecene, dakle to je lik mecene iz romana U registraturi Ante Kovačića, jel, koju zapravo je personifikacija velikog narodnjaškog vođe, odnosno samog Josipa Juraja Strossmayera, dok je u liku demagoga Boli u romanu U noći sada narodnjak Đalski prikazao pravaškog lidera Antu Starčevića. Dakle, tu definitivno možemo reći da je politika zauzimala važno mjesto i u tom pjesničkom i poetskom izražaju, ali ne možemo reći da su ti političari bili na razini, ne znam, nekakvih suvremenih celebritija, ali su bili izuzetno društveno važni i njihov svaki korak se zaista, zaista pratio. E sad, jedan svoj poseban etički i kulturološki fenomen, u biti ovo pjesništvo i proza tog, da tako kažemo, pravaškog korpusa koji se veže onda za hrvatski književni realizam, ali ima natruha naravno i u hrvatskoj moderni, je najbolje spjevan, odnosno prikazan literarno kroz pero Antuna Gustava Matoša, koji zanimljivo u biti sam pred svoju smrt izgovara riječi.
stekliš sem bil i stekliš boki bog me bum vrmo, vumrlo. Dakle, on u jednoj dijalektalnoj formi u biti je sažeo svoju društvenu pripadnost, nikada dakle nije krio svoje pravaško uvjerenje i u biti oduševljenje zapravo sa cijelom tom ideologijom, ali ideologija nije, dakle, da tako kažemo, bila ta koja je omeđivala njegovu književnost. U tom smislu možemo zaključiti da je on zaista dosegnuo najuspješniji estetski, dakle najuspješniji kompleks te nekakve tematske odrednice i u biti ovog koja je povezana sa ovim ideološkim konceptom. Dakle, on nikako nije stavio, odnosno nije dozvolio da se njegova pisana riječ stavi u nekakav politički i ideološki koncept, iako je nosila vrlo snažnu domoljubnu poruku. Naravno, njegov stav prema Strossmayeru je isto tako vidljiv. On njega sagledava kao jednog političkog protivnika i ono što je zanimljivo, pokušava njegovu, i tu je sad onaj tu je onaj segment dakle psihološke proze za koju ćemo reći da je Matoš zapravo dosegao svoj maksimum upravo kroz to. On Strossmayera za razliku od svojih prethodnika jel ne vrijeđa, dakle on ga ne podcjenjuje ideološki, već on ulazi u njegov karakter sagledavajući ga više strana, često sa dubokim razumijevanjem, jel, dakle on se predstavlja na način da razumije sve te situacije u kojima se on nalazio, i ono što možemo reći da je iskoristio čak trenutak te osobne komparacije Starčevića i Strossmayera u kojoj u biti taj neki ne samo osobna različitost, već i različitost odnosno podijeljenost hrvatskih zemalja i hrvatskih politika, dakle ta tema svoju aktualnost ima i dan danas. Pa tako Matoš zapravo za njih kaže: popunjavahu se, ali ne kao Schiller i Goethe, već kao suprotni karakteri i ekstremi koji se dodiruju. Starčević je bedemska planina, zatvorena, puna vuka i ličkog hajduka. Strossmayer je blaga i bogata slavonska ravnica. Stari ima znanje solidnije, Strossmayer opsežnije. Prvi je ekskluzivan, drugi tolerantan. Prvi je učitelj energije i mržnje, egzistencija žuči je opravdana, drugi je profesor ljubavi i poezije. Stari je stoik i velik prevoditelj Muhamedov. Biskup je fini kršćanski epikurejac, nježan kao sveti Ivan, najdraži spasiteljev učenik. Strossmayer je svjetski čovjek sa ponašanjem opata i virtuoza Lista, ljubimac dama. Starčević je plebejac, hiperdemokratskog nosa, divlji ikonoklast s obličijem Silena i djevičanskog pustinjaka, puritanac i katolik, Pazarište i Osijek, literat, boem i velikaš hrvatski i grof rimski. Jedan dervišanina narodne pjesme, drugi biskup Viktora i Goa. Oportunist i radikal, cinik i retor, mrzilac plastike i njezin obožavalac. Veliki književnik Starčević prezire dangubice književničke, Strossmayer obožavalac beletristike, nije književnik. Demokrat i aristokrat, svjetonazorni moral u demagoškom civilu i galilejska tolerancija u katoličkoj uniformi. Dva pretendenta kao Rousseau i Voltaire, Tolstoj i Turgenjev, dva tipa našeg narodnog karaktera i naše cerebralnosti. I ocele se ne može roditi inteligentan Hrvat bez sličnosti s njima. Dakle, tu je on vrlo mudro postavio zapravo početak tog koncepta nacionalne integracije, rekavši u biti u toj svojoj zadnjoj rečenici, jel, kako u biti nijedan politički Hrvat od razdoblja djelovanja i samog Starčevića i Matoša ne može se roditi, odnosno ne može ne pripasti jednoj od te dvije struje, odnosno jednoj od te dvije ideologije koji su zapravo njih dvojica koncepcijski osmislili. Evo ga, i ja bih tu završila sa
današnjim predavanjem. Dino, jeste, čujemo? Čujemo se. Okay. Ima li možda pitanja, komentara? Znači, nije se da zapravo. Aha, evo, Kurnevačić je dio ruku. Evo, ok. Opet ja, gospođo Vlatka, oprostite. Ništa, u jednom trenutku govoreći, dobar dan. U jednom trenutku govoreći o Kovačiću i o njegovoj kritici Mažuranića, rekli ste jednu rečenicu koja mi uistinu u tom trenutku nije bila jasna. Rekli ste, ideologija je neutra. Mogao sam vas dalje slušati ili početi o tome razmišljati, ali meni ideologija, neutralna ideologija nije ideologija. U kom smislu je to bilo rečeno? Dakle, kao opća imenica, jel? Ideologija, s obzirom na sve što se događalo u 20. stoljeću, ima izrazito negativnu konotaciju. U biti doživljavaju se kao isključivo političko ispiranje mozga, odnosno nešto što se nameće nasuprot nekakvim, ajde to tako kažemo, demokratskim principima koji bi trebali biti kozmopolitski. Jel? Ja govorim sada sa razine 20. stoljeća. Jel? Pa u tom smislu imamo nešto što se zvalo nacionalsocijalizam kao ideologija i fašizam kao ideologija, koji su zapravo stavili taj negativni predznak na cijelu tu opću imenicu. Jel? Ja je smatram, dakle u tom smislu sam htjela reći da ne možemo je poistovjećivati sa tim ideologijama, jer je smatram na razini opće imenice puno širom. Jel? Dakle, u tom smislu prava ideologija stvarno bi trebala biti zastupljena prije svega na realnim osnovama, jel? Ali bi ona trebala imati i tu širinu kulturnog djelovanja o kojoj mi zapravo sada i govorimo. Jel? Kada govorimo o nacionalsocijalizmu, on je zaista bio jedan ideološki koncept, ali koji je bio nasilno osmišljen i kao takav, dakle, iz trenutne političke situacije koja je obuhvatila i veliku svjetsku gospodarsku krizu, bila je, ajmo to tako reći, prebrzo i preolako prihvaćena od strane političkih elita. Evo, to je, na to sam mislila. Aha. Okay. Dobro, to je jednostavno posljedica upotrebe jedne te iste riječi u različitim vremenima. Ista riječ u različitim vremenima nikad nema isto značaj. Nikad. Nije ni imala. Svaka pohvala za, za ovaj Matoševu usporedbu Starčevića i Strossmayera, nisam to čitao, ali me neodoljivo podsjetilo na Plutarhove usporedne životopise. Izvrstivo. Da. Hvala. Molim. U redu, imamo li možda još komentara, pitanja? Čini se da je to to i zapravo s ovim bi zatvorio današnju radionicu. Kao što vjerojatno već svi znate, sutra je zadnja iz serije provedbene radionice Križevci pravaštvo i isto počinje u 15 sati. Tako da nadam se da se vidimo i sutra u ovakvom broju. Pozdrav svima i doviđenja. Doviđenja. Hvala najljepša. Doviđenja. Doviđenja.